Moji dragi gledatelji, moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio, u službenoj prodaji od 1.11. Ukoliko želite kupiti moju knjigu, to možete napraviti na mojoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate naravno dolje ispod video zapisa. Ova knjiga je čudesni nastavak mojih serijala knjiga o nutricionizmu i prirodnim lijekovima, gdje ja vas sve učim kako bi na potpuno prirodan i siguran način izliječili i spriječili najgore bolesti modernog čovjeka. I prije vam kažem zašto i kako ćete se uz pomoć mojih knjiga liječiti i spriječiti, htio bih vam dati par informacija o koje ćete ostati šokirani. Što se događa sa djecom i mladim osobama? Među tinejdžerima 18% ima bolest masne jetre, blizu 30% je u preddijabetesu, a više od 40% djece ima prekomjernu tjelesnu težinu. 6 od 10 odraslih osoba živi sa kroničnom bolešću. Oko 50% odraslih osoba suočit će se sa mentalnom bolesti nekada u životu. 74% odraslih osoba u razvijenom svijetu ima prekomjernu tjelesnu težinu. U abnormalnom porastu su najgore bolesti modernog čovjeka u zadnjih 10 godina. Mi danas najčešće oboljevamo i umiremo od bolesti srca i krvnih žila, to znači visoki krvni tlak, srčani udar, od bolesti mozga kao što su moždani udar i Alzheimer, a bolesti demencija su u rapidnom porastu zadnjih 10 godina. Mi umiremo od pretilosti, umiremo od dijabetesa, umiremo od raznih vrsta raka koji su u abnormalnom porastu. Depresija, anksioznost, stres, neplodnost. Ja bih sad mogao ovdje vama pričati barem još jedno 100 bolesti koji su u rapidnom porastu. A zašto smo mi, moji dragi gledatelji, toliko bolesti? Zato što smo se u potpunosti udaljili od prirode i zdravog načina života. I vi ćete se prepoznati u nečemu, a ja ovo gledam zadnjih 25 godina rada sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Vi u najvećem broju slučajeva počinjete uzimati kemijske sintetske lijekove već negdje u 40. godinama života. I najčešće će to biti lijekovi za visoki krvni tlak i koji će se ubrzo nakon par godina pretvoriti u lijekove za recimo dijabetes, pa ćete imati problema sa provavom i u velikom broju slučajeva vi već u 50. i 60. rapidno uništavate svoje zdravlje sa lošim načinom života i kemijskim lijekovima. I kad imate visoki krvni tlak, imate dijabetes, imate prekomjernu tjelesnu težinu, pa imate problema sa probavom, ubrzo, ali to može biti može čak i nakon 10 do 15 godina, doživljete srčani udar, moždani udar i rak. I to je nešto što je abnormalno bitno za reći. Ključ je loš način života, loša prehrana koju mi sebe svaki dan hranimo sa tisućama kemikalija iz namirnica koje jedemo i onda sve bolesti liječimo sa samim kemijskim sintetskim lijekovima. Sintetski lijekovi imaju more nuspojava i da išta od toga funkcionira, mi bili danas živjeli u vremenima kad imamo najmanje bolesti u povijesti života. Problem je što mi nikada više nismo bolesni i nikada više ne umiremo. Sada je 2024. godina otkad je povijesti mjerenja bolesnih osoba u svijetu na prvom smo mjestu. Ta linija bolesnih osoba se rapidno pogoršava. Čujte ovu informaciju, moji dragi gledatelji. Svaka druga osoba razvijenog svijeta već sada ima preddijabetes i dijabetes tipa 2. I to ste možda vi jedna od tih osoba, samo što ne prepoznajete simptome. I kada počnete razvijati malo ozbiljnije simptome, vi ćete to početi liječiti samim sintetskim lijekovima i onda smo u jako velikom problemu. I znate koja je jedna od najvećih laži u zdravstvenoj industriji? To da je glavni uzrok zašto postajemo bolesni, pretili, depresivni, nemamo energije, snage, imamo bolesne zglobove, visoki krvni tlak, dijabetes, demenciju, dobivamo rak, generalno zašto smo bolesni i zašto nikada nismo bolje, da je uzrok jako kompliciran. Ovo zvuči radikalno dok ne shvatite da praktično niti jedna životinja u prirodi ne pati od široko rasprostranjene kronične bolesti. Među lavovima, žirafama nema raširene stope pretilosti, srčanih bolesti i dijabetesa tipa 2. Depresija, anksioznost, akne, neplodnost, nestanica, bolesti srca, erektilna disfunkcija, dijabetes tipa 2, Alzheimerova bolesti, rak i većina drugih stanja koja nas muče i skraćuju naše živote, zapravo imaju korijene u istoj stvari, a to je nešto što se naziva kronična upala, moji dragi gledatelji. Kronična upala je u najvećem broju slučajeva uzrok zašto ste vi bolesti.
I mi kada dolazimo kod naših liječnika, mi naše kronične upale, to znači artritisi, artroze, visoki krvni tlak, dijabetes, ne liječimo uzrok bolesti, nego liječimo simptom. Zapravo ga uopće ne liječimo, nego ajmo tako reći, stabiliziramo ga u nekom kratkom vremenskom periodu. Problem je kada mi na tom putu idemo danas, onda razvijamo ovo što danas razvijamo. A što jedemo? Glavni dio prehrane modernog čovjeka se naziva ultra prerađena industrijska hrana. To je kemijski napravljena hrana da stvara ovisnost i čini gotovo 70% kalorija koje ljudi danas uzimaju. Nedostatak određenih mikronutrijenata poput vitamina i minerala može dovesti do gubitka funkcije naših stanica i u konačnici do razvoja velikog broja bolesti. Preko 50% osoba iznad 40 godina ima kroničan nedostatak nekih od bitnih ključnih minerala i vitamina. I ovo je specijalno ključno bitno za sve vas koji ste već prešli 40-45 godina, jer u rapidnom ste riziku od prijevremene smrti i rapidnom ste riziku od razvijanja bolesti. Jer enormno gutajući desetke tisuća kemikalija u visoko procesiranoj hrani koju mi danas jedemo svaki dan, svi znamo, sve studije pokazuju da hrana i kasnije liječenje kemijskim sintetskim lijekovima je dovelo nas do svega toga da smo enormno bolesti. I vi ukoliko želite ustrajati u tom načinu života, vjerujte, a vjerojatno i poznajete velikog broja osoba ovoga tipa, vaš život će rapidno biti sve gore i gore, a vjerujte, ta situacija se može rapidno promijeniti. Samo mi moramo promijeniti način razmišljanja i moramo se početi malo više educirati o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima. Zdravlje je pod vašom kontrolom. Imate mogućnost da se od danas počnete brinuti za svoje zdravlje na najbolji mogući način. Jednostavnije nego što mislite, koji je ispravan način da ozdravite i spriječite najgore bolesti čovjeka na prirodan i siguran način. Prvi je korak da počnete učiti što je zdrava prehrana i kako se prakticira isprekidani post. Koji je najzdraviji režim prehrane na svijetu? Drugi korak je da naučite najbolje prirodne lijekove za vaše bolesti. Koji su, kako se primjenjuju i koje su preporučene dnevne doze i sl. Sve ove informacije i puno više imate u mojemu kompletu 3 knjige. Prva knjiga se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Druga i treća se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi i drugi dio. Na 800 stranica imate sve što vam treba da znate naučiti se braniti od najgorih bolesti modernog čovjeka sa znanjem i edukacijom što je zdrav način života, što je prehrana, što je nutricionizam i koji su prirodne lijekovi koje mogu pomoći. Ja vam prirodne lijekove izučavam preko 20 godina i ja sam se preporodio u razmišljanju i liječenju mojih pacijenata kada sam počeo rapidno koristiti zdrav način života i prirodne lijekove umjesto sintetskih lijekova i standardnih medicinskih procedura. Moji pacijenti danas žive zdravo, uzimaju zdrave prirodne lijekove i koriste specijalne moje programe prirodnih liječenja koje praktično u 99% slučajeva će vas izliječiti i stabilizirati vaše bolesti. I zato želim preporučiti svima vama. Dajem vam jedan veliki poklon. Svi koji još niste do sada kupili moje knjige, imate mogućnost sad isto tako dole ispod video zapisa kupiti komplet od moje 3 prve knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima sa 30% popusta. I to je moj poklon svima vama da naučite u knjigama što trebate raditi. Jer vi ste odgovorni za svoj život, a učeći iz mojih knjiga imat ćete sve informacije kako ćete zdravo živjeti i na koji način. Svi vi naravno koji ste kupili moje knjige do sad, nova knjiga će vas oduševiti. Na novoj knjizi sam radio zadnjih godinu dana intenzivno i imate nevjerojatan broj informacija o zdravom načinu života, prirodnim lijekovima, da će vas apsolutno oduševiti. Moja je draga volja i jako velika želja da svima vama pomognem i ne može biti jednostavnije od učenja zdravog načina i života i prirodnih lijekova. I da onda više nikad u životu ne trebamo liječnike, ne trebamo sintetske lijekove i zamislite, za Boga miloga moji dragi gledatelji, da jednog dana budete zdrava, funkcionalna osoba do duboko u starosti. I vi to svi možete. Samo morate početi zdravo živjeti, a ne može biti jednostavnije nego da naučite iz knjiga. I onda imate svoje zdravlje u svojim rukama, a moje knjige su tu da vam nauče iskustvo mojih zadnjih 20 godina. Sve informacije, nova knjiga, naravno imate dolje ispod video zapisa.